Dina Jakšić-Pavasović je meni, a ja sam siguran 1.000.000% da nisam jedini na svijetu, tako lipo sila, tako mi lipo radi, tako pogodila mi je baš taj kolorit koji je njen i kao rukopis i prepoznatljiv. Ugodan je oko, ugodan je duši, ja to sam gušta, to sam jučer postom pokazao čak i pismu, pismo pišući. I ovo je jedan od najnovijih uradaka, ili tako? Da. Mateja, Da. ja vas molim, zamislite da sam ja mogući kupac i pokušajte mi prodati ovu sliku. Znači, ne u smislu da ste trgovac, nego u smislu da ste znalac, pa mi pojasnite, objasnite i približite autora. Je li to moguće? Možda. Znači, Dina slika je isključivo uljem na platnu. To jest nekad ulje na kamenu, ali svakako tehnika bude ulje. To je jako zahtjevna tehnika. Ulje se jako sporo suši, to je najtrajnija tehnika. Oće poslu. Da. Puno bi bilo lakše ovo slikat akrilom, ali to ne bi bilo to. Dobro, akril je isto zahtjevna, vrlo zahtjevna, možda čak i zahtjevnija tehnika. To bi trebalo pitati njih, je li? Ja po meni mislim da je ulje dosta pogotovo ako ćete snimiti izbliza nanose boje koje su nekad debeliji do 2 cm. Da, reljefno, evo vidit ćemo na par mjesta taj reljef. Taj reljef zna biti stvarno visok, ne znam kako koja slika, evo na ovoj plave jako naglašen. Evo ovdje se baš lijepo vidi, pa ću se malo zadržati. Da, i zašto ste htjeli naglasiti te nanose boje? Daju skroz drugu, treću dimenziju u slici. Tako, znači treću dimenziju dijela. Ali svakako, mi koji samo volimo i guštamo uvjetnost, pa smo kao nešto vidjeli, ili malo smo boravili ljudima u ateljejima, pa smo vidjeli po tim filmovima i serijama, pa čak i dokumentarnicama kako se to štrapa, kako se to kako to kao slučajnost je, po meni kao slučajnost je. Znači svakako uvijek su ti i nanosi, i reljefi, i sve to što se desilo, a što neko može protumačiti štrapanjem, namjera. Da. Njezine slike su potpuno apstraktne. Znači, kada vidite neki vama poznat oblik, to nije, ne možemo reći, to je možda jedino bilo podsvjesno. I to je samo meni, i samo moj doživljaj. Vama, da. Ma čak i kada često vide različiti ljudi sličan neki oblik, kao što to ste vi rekli da vidite brod, jedra, to je jednostavno ljudska priroda da slika ono što, one slike koje su u podsvijesti. Prepoznaje. Dakle, svakako naši folderi, koliko god puni, željni su ovakvog nečega, željni su onoga što nam budi tu našu zatomljenu kreativnost nas koji nismo umjetnici. I doktorica Dina Jakšić-Pavasović, a to mi je izrazito drago, nastavila je pisati, pjevati, plesati svojim rukopisom slikajući.